Danas ste imali ovoga tri radionice povodom Noći muzeja i tri izložbe. Recite nam, znači, vaš udio u Noći muzeja koji se, znači, realizira već godinama diljem Hrvatske i što to znači konkretno za Novu Gradišku i sam muzej gradski Nove Gradiške? Pa, ja ću krenuti sa zadnjim pitanjem, odgovorom na zadnje pitanje. Naime, Noć muzeja je zapravo i zamišljena takvom da privuče što više javnosti u muzeje i da ih upozna s muzejskom građom i na taj način popularizira i baštinu koja danas sutra može biti veliki turistički potencijal. Mnogi muzeji u svojim depoima, čuvaonicima imaju veliku građu, ali zapravo nemaju često priliku je prezentirati niti popularizirati na adekvatan način. Tako da ona stoji, pa evo recimo primjerice navešću Hrvatski povijesni muzej, imaju jednu jako dobru izložbu što se to čuva u depoima, gdje se vi zapravo iznenadite, to doista je veliki muzej, što se to sve nalazi i šta mi zapravo gubimo time što nemamo priliku mnogi kao javnost to vidjeti. Gradski muzej Nova Gradiška u ovoj noći muzeja je na neki način želio dijelom odraditi sportski sadržaj, jer programi za noć muzeja dođu relativno kratko, u nekom kratkom vremenskom roku. Imate obavijest možda 2 mjeseca, 3 mjeseca prije i vi nekad nemate priliku dovoljno vremena obraditi ozbiljnu takvu temu. Nova Gradiška ima sportsku zbirku, ona nije velika, međutim, Nova Gradiška ima toliko sportista, mogu reći slobodno svjetske klase, nogometaša, rukometaša, gimnastičara i tako dalje. Nešto svega toga mi imamo, ali treba to nadograđivati. Tako da nismo ovom prilikom išli na to da damo neki sportski vremeplov, nego smo se odlučili na jednu vrlo zanimljivu izložbu Volim nogomet, kolege Miroslava Pišonića. To je jedan od sadržaja koji se uklapa u ovu noć muzeja, koji govori o simbolično o nogometu i svem onom što nogomet prati, a nogomet je uspio pokupiti svu tu medijsku pažnju. A drugi sadržaj koji je bio vezan je uz arheološka istraživanja, jer Gradski muzej Nova Gradiška ima preko 5 istraživanja godišnje. Za jednog arheologa to je zaista mnogo. U Brodu smo radili to jedno istraživanje gdje smo se priključili kolegama muzeja Broda, jer su bili veliki radovi i oni to nisu mogli pokriti. Obično se prvi zove susjedni muzej i mi smo uskočili i pored nas je uskočila još jedna privatna tvrtka. Kad idete u takav posao, vi zapravo morate imati tim. Ja sam imala mlade kolegice i tehničku ekipu i uspjeli smo to uistinu dobro izvesti. I 2 godine je trajala restauracija, određene analize i još nismo pri kraju. Znači, to je bio jedan sadržaj koji je bio ranije planiran, sad je prezentiran, a zapravo je to veliki doprinos našeg muzeja očuvanju te arheološke baštine, a ona nije samo vezana za kulture populacije sjevernog dijela Hrvatske, nego za okolni dio dio Južne Austrije, za Sloveniju, Mađarsku, Rumunjsku i tako dalje. Znači, u ono vrijeme su te kulture, populacije imale širi kulturni krug i dijelile su slične običaje u izradi keramike, drveta koje nije sačuvano, tekstila koje nije sačuvan. Zanimljivo da je ta populacija metalurška i kad vi vidite da je to 4. tisućljeće prije Krista, zapravo shvatite da je skoro nevjerojatno s kojom su finoćom radili i iskusno te stvari, a bilo je tako davno. Međutim, ono što mene najviše sve u tome fascinira je da iza svega toga zapravo iza toga stoji čovjek i neuništivost života i njegova umijeća. I zapravo arheologija želi na neki način pokazati, osim toga što je nađen iz građevine, na neki način uvijek je to pohvala životu, ona je pohvala kreativnosti čovjeka.
I zato su te arheološke izložbe uz očuvanje nasljeđa jako važne i radi toga što u prvo mjesto stavio čovjek sa svim njegovim kvalitetima i kreativnostima. Pored te izložbe vezali smo dvije radionice. Jedna od radionica je bila za učenike osnovne škole 5. razreda, Ljudevita Gaja. Grupa je učenika Mladi keramičari i oni su već radili određene predmete od keramike. Radili su našu Veneru sa Slavče, radi druge stvari. Koliko sam iz razgovora uspjela razumjeti, čak su idu i u prodaju. I ovo malo sad što smo vidjeli, vidimo da djeca imaju afiniteta. A to je bilo kao nekoć, kad je u ono vrijeme neki lončar radio, onda je on zapravo svom djetetu dao i dijete pored njeg i radilo, igralo se i radilo minijaturne predmete, male teglice, male pršljenke i tako dalje. I danas sve to nalazimo sačuvano i što je najvažnije, to nađemo u određenom kontekstu, da pored određenog komada zapečene gline, znači materijala kojeg su radili, posuđa nađemo i to minijaturno nekakvom poluukopanom objektu kojim se nije sačuvala gornja nadzemna konstrukcija i zapravo vidite da je to jedna radni prostor. Ne možemo danas reći jedne klasične obitelji, jedne male skupine koja je na tom dijelu radila i djeca njihova s njim. A druga radionica će biti sa učenicima gimnazije 1. i 2. razred, sa njihovim profesorom Ivanom Vekićem, koji pokazuje afinitet, a njihove radove ćemo vidjeti kako će to zapravo ići. I to su zapravo sadržaji Gradskog muzeja ove večeri. Dakako da je to jedan solidan broj sadržaja, ne treba ni pretjerati, ali trebamo, kao što je moto ovogodišnje Noći muzeja sport, ja mislim i da u kulturi, u svemu uvijek trebamo više i jače, jer nikad jedna sredina ne ide. Moramo uvijek činiti više da bi više postigli i više napravili, jer samo tako vidimo rezultat. Jednostavno ne želite biti dio mediokritetstva, jer u današnja vremena to očito ne prolazi. Pa kao i u svim domenama i granama života, treba uvijek koračiti naprijed. Dotaknimo se, učiteljica života je povijest. Znači, arheološki predmeti nas isto uče tako kao što ste istaknuli znači, rukotvorinama vrijednih ljudi prije više tisuća godina. To nas isto može nešto učiti i ako se vratimo u povijest i kad pogledamo te predmete, onda čovjek možda malo i zastane pa pogleda iza sebe i ispred sebe što će ostaviti danas sutra čovjeku sadašnjosti, to jest što ćemo mi ostaviti našoj djeci i što će se događati u buduće sa našom ostavštinom. I kako se mi odnosimo prema istoj, tako će se Da, odnositi i točno. prema našoj. Pa zapravo u pravu ste. Mi smo svi odgovorni u poslovima koje radimo da se savjesno i odgovorno ponašamo prema onome što radimo. Ja mislim da je moje poslanje na tako da kažem poslanje, to je posao, da maksimalno se trudim i da uključim ono što ja ne znam i što ne mogu, a to je timski rad, da uključim širi krug ljudi i cijelo vrijeme otvaram se tome, ne bojim se nikakvog neznanja, jer sa ekipom, kolegama koje rade na sličnim, jer to su različita razdoblja, Nova Gradiška i ovi prostori dobivaju veću stručnu i čak dapače znanstvenu kvalitetu, tako da danas, a primjerice u Slavči, napravljene su analize kostiju, zna se kako se jelo, napravljene su analize žitarica iz 5. tisućljeća i to je objavljeno zajedno sa određenim mojim kolegama koautorima koji se time bave i u Engleskoj i u ostalim arheološkim krugovima, Mađarski i tako dalje. I ja mislim da je to vrijedno i da na taj način svi moramo raditi.
Mogla bi se i ja i možda moje kolege zatvoriti da ne radimo istraživanja, da radimo možda samo inventiranje i prikupljanje nečega osnovnog što je dijelom u djelatnosti muzeja, ali bez toga da krenete i u istraživanje, bilo povijesti, bilo arheologije, bilo etnologije, mi nemamo pomaka, a pogotovo Gradiška mora, jer Gradiški muzej je relativno mladi muzej. Postala je jedna inicijativa 40. godina od Kulmera da se osnuje, pa nije došlo do toga, pa je tek 51. druge poklonom zbirke pušaka, legata, Spišića, postojala osnovana zbirka, no ni ona nije zaživjela. Ona je imala svoj prvi postav u ljekarni Dijeneš, pa onda u dvorcu Kulmer, pa se to sve, dio toga što je bilo raznijelo, nije bilo stručne osobe i na koncu 71. druge godine došlo je do osnovu pri Narodnom sveučilištu i osnutka muzeja. I još nisu bili uposleni ljudi, tek 89. dolazi kolegica Subić i neko iz arheologije Zorica Čajić i time počinje tek sustavni rad. Znači, za rad na kulturnoj baštini mora postojati prostor, moraju postati kadrovi i mora postojati građa. I tada muzej može nastaviti kvalitetno raditi. Ako toga nema, problem je. I svaki muzej treba nastojati, pored tog da ima sačuvanu građu studijsku, da radi na tome, ali da teži tome da za javnost otvori stalni postav. Mi smo sad u fazi završetka radova koje vodi grad, mi smo uključeni kao muzej, iznad suda potkrovlje. I cijeli taj prostor treba biti postav od 5. tisućljeća Slavče pa negdje do Domovinskog rata. Neće se natrpati sve, nego će se sustavno selektirati ono što čini najveće, što je od najvećeg značaja za Novu Gradišku i okolicu Nove Gradiške. I to bi bio korak koji podigao još više popularizaciju te baštine Gradiške koja zaista ima svoje specifičnosti i ne mora ona biti svjetska, ali ona je takva, ona naša i ona je naša osobna karta i tu i bilo gdje drugdje. Moramo njegovati, znači, naše običaje, ostavštinu naroda koji su prošli ovim prostorima, jer ovaj naš prostor je, znači, uvijek bio na neki način raskrižje i sjecište određenih skupina naroda u povijesti koji su obitavali na ovim prostorima, ali zato je naravno potrebna i određena podrška, odnosno suport lokalne samouprave i ostalih koji su odgovorni naravno za vođenje lokalne samouprave, županije pa do države. Točno, muzej se financira plaćom, znači osnivač Gradskog muzeja Nova Gradiška je grad, Nova Gradiška je zapravo gradsko vijeće. U Brodsko-posavskoj županiji imamo još jedan muzej kompleksnog tipa, to je Muzej Brodsko-posavlja. On je u svom nazivu samo županijski, jer on pokriva polovicu županije, a mi smo gradski, a pokrivamo područje po osnivačkom aktu od Kapele do Okučana. I nas je 3-4. Što hoću reći, županija izdaje velike novce tamo, a nama kroz kulturno vijeće oko 30.000 kuna, ako dobijemo, to je maksimum za cijelu godinu za određene sadržaje, a jedna izložba, ako je kvalitetnija, ako traži istraživanja, bez 5-6 minimum ne može proći, jer nekad nije dobro napraviti izložbu, a da ona nema pisanog traga. Naš grad nam izdvaja materijalne troškove i plaće, kako nas je malo, to nije baš zgodno, ali daje nešto i za programsku djelatnost, ali vrlo malo i najvećijem dijelu se financiramo u programima preko Ministarstva kulture. Na sreću se ti programi prepoznaju kao kvalitetni, recimo evo u arheologiji ja dobijem što tražim preko grada ili preko općina i od 200 do 300 tisuća kuna i zaista sa kolegama i sa timom odradimo velike poslove. U tijeku su istraživanja srednjovjekovnih utvrda Bijele stijene,
pa Ivanovačke utvrde u Gornjim Bogićevcima, Sveti Ivan Trnava, pa Templarske utvrde ili vjerojatno Domusa u Rašaškoj ili Račeši kod Bobara. Tako da vam mogu slobodno reći da bez obzira što smo mali lokalni muzej, vodimo takva istraživanja da se možemo mjeriti sa kolegama gdje radi i dva, tri arheologa. To je. Zato kaže ministarstvo u jednom dijelu prepoznaje visoku kvalitetu tih programa i značaj ne za Gradiško, nego za to su programi od interesa za Republiku Hrvatsku. Što se tiče ostalih financiranja i programa, tu mislim na programe koji bi se mogli financirati iz EU fondova, situacija je kompleksnija. Uglavnom se traže udruge, jedinice lokalne uprave i samouprave i muzeji tu mogu doći kao partneri. Nešto kombiniramo ako mognemo se prijaviti kultura u centru, ali vidjet ćemo. Ideja nam je bila da te srednjovjekovne utvrde da napravimo arheološke parkove i ne srednjovjekovne sajmove i obrte, nego nešto posve drugo srednjovjekovna oruđa, od trebušeja, katapulta, udarnog ovna i tako dalje. I to s općinom Gornji Bogićevci. Pa ćemo vidjeti. Evo, nastojat ćemo na sve načine. Mi sa svoje strane činimo više. Naravno da nas možda ima malo više, da smo kao Požega 8-9 ljudi ili Brod 18. Ne kažem da grad Nova Gradiška sa ovoliko stanovnika mora toliko, ali do 8-9 ljudi mi bi zaista i glede medijskog predstavljanja i glede web stranice i Fejsa i ostalih strani i ukupnog grada značajno mogli doprinijeti ne samo i istraživanje, očuvanje, prezentiranje te baštine, a to bi bilo od interesa i za turističku zajednicu i konačnici za gospodarstvo Nove Gradiške. Pa nam je nastavit na tome, a sad ne treba posustat, treba nastaviti, jer ja sam mišljenja, treba uvijek iznad onog što se može. Još više. Znamo svi ovoga što su Templari svojedobno značili na području Europe, držali su znači ovoga države, bili su vlast. Nadamo se da će današnji Templari prepoznati ove vaše riječi i ovoga da ćemo imati uz sada već znači ovoga progresivan i uspješan ovoga muzej i njegove aktivnosti ovoga, kao što ste sami rekli, još uspješniji i da treba uvijek težiti boljem. Hvala vam. Svakako. Hvala vam.